Lezbijska organizacija Rijeka Lori postoji od 2000. godine i prva je registrirana lezbijska organizacija u Hrvatskoj. Lori u fokusu rada ima zaštitu prava LGBT osoba, odnosno osoba istospolne i biseksualne orijentacije te transrodnih osoba, a zalaže se za ravnopravnost, zajedništvo i socijalnu pravdu među ljudima. Jako smo sretne da smo evo danas otvorili upravo 5. Međunarodni festival kvir i feminističke kulture Smokva. To je naša mala obljetnica zbog koje smo jako ponosne. Smokvu udruga Lori organizira već 5. godinu skupa s našim dragim partnericama, udrugom Pariter i organizacijom u kulturi GSG. Which never does, you know. She looks like a lesbian diner lady. Igre bez granica, koje smo danas radionicu odradili, smo krenuli s nekakvom idejom kao kako bi mogli bolje ljudima prenijeti nekako iskustvo marginaliziranih osoba online. Malo smo kao grupa mladih Lori razmišljali kako bi to u obliku radionice, da bude interaktivno nekako iskustvo prenijeli drugima, a i možda povezali se skupa kao nekakve minorities, manjine. I došla je onda ideja upravo ovakve radionice. Malo su nam pomogle i nekakve knjige koje već opisuju takve slične radionice. I onda smo se kao grupa složili da je ova radionica, pošto je online hate speech ili online govor mržnje veoma aktualan, složili smo se da je ovakva nekakva radionica em bi nas spojila iskustvom, em bi možda i drugima približila iskustvo nekakvih osoba koje možda svaki dan osjećaju u govor mržnje uperen prema njima. Ovom radionicom smo htjeli možda da ljudi počnu razmišljati kako oni sami mogu smanjiti ili možda čak nakon par godina da govor mržnje nestane online. Kako mi kao male osobe čemu možemo pomoći možda moderatorima tih stranica, kako možemo ljude oko nas i bližnje ljude nama nekako im pomoći da online govor mržnje se smanji. Da nismo samo ovisni o nekakvim velikim anonimnim moderatorima, nego što mi sami možemo kao neko ko možda iskušava online ili naši bližnji iskušavaju online govor mržnje svaki dan. To smo htjeli postići ovom radionicom. Smatrali smo da bi ova radionica mogla pomoći ljudima koji i nisu marginalizirane skupine, tako da im dopustimo ovom prvom dijelu radionici gdje smo glumili nekakve govore mržnje, ok, sada nam reci što misliš, i u drugome dijelu, ok, sada slušaj kako su se drugi osjećali kada su takve stvari čuli i vidi kako se ti osjećaš kada nekome to kažeš u lice. I možda da tada razmišljaju kada opet dođu pred svoje kompjutere, mobitele, laptope, aha, kako je ona osoba izgledala
i kako mi je rekla da se osjeća direktno nakon što sam ja rekao svakakve uvredljive riječi. I možda nekakve i dobronamjerne komentare koji zapravo ne sjedaju. To je bio naš cilj za možda i osobe koje ne iskušavaju govor mržnje svaki dan.